muslimanskom imamu Isus je dao važnu poruku za sve nas, za čitavo čovječanstvo. Mnogi zaboravljaju tko je kao Bog. Muslimanski imam i voditelj džamije nije volio kršćane. Do trenutka sve smrti, kad se u borbi za njegovu dušu susreo sa Isusom Kristom, koji mu daje novi život i poruku za čovječanstvo. Ovaj muslimanski imam postoje gorljivi kršćanin i svjedok vjere po cijenu progona i vlastite života. Bible for Midas, tajna organizacija posvećena distribuciji Biblija i osnivanju kućnih crkvi diljem Dalekog Istoka, podijela je priču o Munafu Aliju, predanom muslimanu koji je redovito promovirao i propovijedao učenja Kurana. Jednoga dana, Munaf je bio upleten u raspravu s evanđelskim timom Bibles for Midas o svetosti Isusa Krista i istinitosti Biblije. Kada su mu misionari pokušali dati Bibliju, opsovao ih je. Nedugo nakon toga, Munaf je putovao kući kada se ozbiljno razbolio te je pao na zemlju. Jer mu ga uhvatila mučnina. I dok je bio nesvijesti, vidio je demone. Demoni su došli uzeti mu dušu. On je vikao, bježite demoni, nemate pravo uzeti mi dušu. No demoni su odgovorili, ne, naše je pravo oduzeti ti život, bit ćeš s nama. I prije nego su silom uzeli njegovu dušu i pokušali otići, odjednom se pred njim pojavio Isus Krist sa velikim brojem anđela, a demoni su se razbježali i pobjegli u strahu. A Isus je rekao Munafu sljedeće. Slušaj, sine moj. Prvo je Adam odbio poslušnost Bogu i sagriješio protiv njega pod pritiskom Satone. Vrata raja bila su zatvorena zbog njegova grijeha. Ja sam drugi Adam, Božja riječ i Mesija Isus, sin Svevišnjega. Rođen sam od Marije Djevice kao bezgrešni sin čovječi, kako bih otkupio prvog Adama i sav njegov rod, uključujući tebe, od grijeha i smrti. Bio sam razapet, te sam umro, kako bih otkupio sve vaše grijehe i učinio vas djecom Božjom i stanovnicima raja. Ustao sam iz mrtvih i otvorio vrata raja kako bih te vratio u vječnu slavu. Imaj vjere u mene i budi mi svjedok. Vratit ću ti život, jer sam ja autoritet vraćanja života. Kada je Munaf Ali otvorio oči, vidio je sve obitelj kako pokušao poleći njegovo tijelo na stol za pranje i zavijanje prije pogreba. Bili su šokirani kad je ustao opisao svoje čudesno iskustvo. Optužili su ga da ga je zaposio za oduh. Dok je Munaf svrgnut s pozicije koju je imao u džamiji, koju je nekada vodio, njegova obitelj, dirnuta njegovom strašću, pridružila mu se u prihvaćanju kršćanstva. Bibles for Midas potiče kršćane da se nastave moliti za Munafa i njegovu obitelj, budući da su silom istjerani iz svoje domovine zbog trenutnog progona kršćana.